Električna mobilnost i sukorištenje vozila trenutačno su najveći globalni trendovi u autoindustriji, a Dubrovnik je prvi grad u Hrvatskoj sa 100% električnim sustavom car sharinga. Kratko će biti uključeno 20 vozila različitih i renomiranih svjetskih proizvođača, od koje će najčešće biti Renault Zoe kao jedno najprodavanije električno vozilo u svijetu. Znači, ovisno o potrebi za lokacijama i rastu broja korisnika, mi ćemo povećavati i lokacije, ali i flotu vozila. Usluga sukorištenja vozila u Dubrovniku je vrlo jednostavna. Putem aplikacije možete vidjeti slobodna vozila na lokaciji, preko aplikacije locirate slobodno vozilo, rezervirate i otključate također sa vašim pametnim telefonom. Nakon toga vi uđete u auto, koristite vozilo i ostavite na jednoj od avantuga lokacija u gradu. Jel? Završite najam preko aplikacije i to je to. Znači, nemate nikakvih troškova ili odgovornosti kao vlasnik vozila. Dubrovnik je tako postao pilot projekt u Hrvatskoj i ponovno na ovaj način prednjači u uvođenju novih tehnologija, kako bi olakšao i podigao standard života naših sugrađana. A isto tako treba napomenuti da se ovim nisu oduzela ona parking mjesta koja su namijenjena za naše sugrađane, nego komercijalna mjesta su se iskoristila za uvođenje ovog sustava. Cijena ovisi i o tipu vozila koje se koristi, a u obračun će biti uključeni prijeđeni kilometri i duljina trajanja vožnje. Iako je riječ o inovativnom sustavu, on je iznimno jednostavan za korištenje i trebao bi uvelike olakšati život.